Istraživanja pokazuju da mladi koji provode više od 3 sata dnevno na društvenim mrežama imaju znatno veći rizik od depresije, anksioznosti i problema sa snom. U vremenu kada su ekrani svuda oko nas, postavlja se jasno pitanje kako sačuvati mentalni mir. O izazovima, digitalnim alatima koji mogu pomoći očuvanju mentalnog zdravlja razgovarat ćemo sa Milicom Đurović, diplomiranim psihologom. Idemo! Ostati vjeran sopstvenim vrijednostima i ne pogubiti se u moru informacija koje se svakodnevno plasiraju neki su od najvećih izazova mladog čovjeka digitalnog doba. Različite vrste sadržaja na mrežama utiču na to kako čovjek opaža sebe, tako i svijet oko sebe. Mladi se često nalaze u poziciji da se poređuju sa drugim ljudima i sa nekim nerealnim vrijednostima koje vide, a pritom ne provjere da li su te informacije zapravo i tačne. Sve ovo u širem spektru utiče na čovjekovo rezonovanje, zato je neophodno biti pažljiv i kritički promisliti o informacijama koje se nude. Neki od digitalnih alata koje doprinose poboljšanju mentalnog zdravlja jesu aplikacije sa vježbama mindfulnessa koje provjereno utiču na mentalno blagostanje, kao i aplikacije poput dnevnika u kojima je moguće zapisivati uspjehe, one veće, dugoročne pa i manje svakodnevne ciljeve, a sve to praćeno podsjetnikom koji utiče na bolju organizaciju našeg vremena i omogućavaju mladom čovjeku da se barem jednom dnevno vrati sebi, zapiše neki od svojih ciljeva koji će uticati da se osjeća bolje. Obavezne dnevne rutine koje predstavljaju izdvojeno vrijeme za sebe i doprinose očuvanju našeg mentalnog zdravlja.